Hvala lijepo poštovani potpredsjedniče Hrvatskog sabora. U ime kluba Hrvatske seljačke stranke želim progovoriti nešto o obrazovanju. Jer naime još prije više od 100 godina i Antun i Stjepan Radić su shvatili važnost obrazovanja i radili na opismenjavanju hrvatskog naroda, ljudi koji su u to vrijeme živjeli na području Hrvatske. Danas je dobro da je krenula školska godina i da je najavljen jedan novi eksperimentalni program Škola za život, škola budućnosti koja će omogućiti djeci da steknu znanja i vještine kojima će sutra biti lakše zapošljivi na tržištu rada. I gledajte, jedan od ciljeva tog eksperimentalnog programa Škola za život je i lakše torbe. I ne znam zašto puno naših kolega i mediji napadaju ministricu Divjak. Pa to je dio programa lakše torbe. Jer evo, djeca već 3 tjedna idu u škole i ne nose knjige i stvarno imaju lakše torbe. I bit će zdravija, nemaju opterećenje na kičmu, imaju lakše torbe. A zašto imaju lakše torbe? Pa zato što se dogodila neoprostiva sramota i šlamperaj da više od 8000 djece u Republici Hrvatskoj i to iz obitelji, od socijalno ugroženih obitelji kojima nije omogućeno da dobiju knjige, odnosno udžbenike. Zaboravilo je ministarstvo na njih. A ne zbog toga što je to eksperimentalni program. Jer da je eksperimentalni program, svi bi ga stvarno i pozdravili. Nego je to jedan šlamperaj, zaborav, kako to ministrica kaže, zbog administrativne greške. Nije to istina. Prava istina da se radila novi preustroj unutar ministarstva, da se radilo kadroviranje ili kako to novinari i narod vole reći uhljebljivanje. To je pravi razlog zašto je došlo do toga da se ne donese odluka Vlade, da se nabave udžbenici za više od 8000 djece socijalno najugroženijih obitelji. Strašna sramota. I dajte, prestanite više baviti se kadroviranjem, uhljebljivanjem, radite svoj posao. Ta djeca zaslužuju da imaju knjige kao i njihova kolege u klupi. I mi iz HSS-a se zalažemo da sva djeca u Republici Hrvatskoj dobiju besplatne udžbenike. Jer nisu oni krive ako žive u Gunji, Iloku ili Zagrebu. Da jedni u Zagrebu i drugim gradovima koji imaju novca mogu imati besplatne udžbenike, a oni koji žive u potpomognutim područjima, kako to volimo reći, nemaju za udžbenike. I još ih ministarstvo onda zaboravi. I ministrica se ljuti na svoje suradnike, traži njihovu odgovornost. Ne ministrice, za to se daje ostavka. I HSS traži da podnesete ostavku zbog ovakove greške, da 8000 djece nema školske knjige. A obzirom da nećete to napraviti i vjerojatno vas ni ministar, ni predsjednik Vlade Plenković neće razriješiti zbog toga, a trebao bi jer ne smije, čuva se fotelje. Bolje je imati kakvu takvu Vladu pa i s HNS-om i trgovačku koaliciju, nego nisu bitna djeca i 8000 djece i knjige. Pa onda predlažem da ministrica Divjak, osim što je poslala ispričnicu, napravi još jedan korak zajedno sa ministricom Murganić koja kaže brine za svaku obitelj, nek odu u svaku tu obitelj, odnesu tu torbu s knjigama i nek se ispričaju toj djeci i roditeljima. To bi bio pravi potez prave ministrice kad već neće dati ostavku. A u ovakvoj situaciji kad se bave kadroviranjem, uhljebljivanjem, vlada nepovjerenje građana u sustav, u državu, u Vladu i ljudi odlaze iz Republike Hrvatske. Godišnje kažu preko 80 000 ljudi. A ono što je bitno za istaknuti i što treba upozoriti sve nas da su to uglavnom preko 80% ljudi do 40 godina. I odlaze cijele obitelji. I već imamo 64 škole u Republici Hrvatskoj bez jednog đaka, zatvorene objekte. A ove školske godine još 8 škola nije upisalo ni jednog đaka. Nastavi li ministrica ovako provoditi školu za život, neće trebati udžbenike, neće trebati ni škole jer neće biti ni đaka ni stanovnika u Hrvatskoj. Svi se mi zalažemo za Hrvatsku zemlju znanja, e-Hrvatsku, e-građani, a građani kažu moja Hrvatska, odoh ja u Njemačku ili Irsku. Hvala.